Jel se čujemo? A čujete li mi? Zadnjih godina oni sve jače viču. Sve više novca i vremena ulažu u uvjerenje o dobrobiti preventivnog medicinskog postupka. Cijepljenje je obavezno. Cijepiti se mora. Zakon nalaže cijepite svoju djecu. Zakone, međutim, donose političari. Ministar zdravstva odlučuje jednim potpisom o zdravlju, sigurnosti i dobrobiti naše djece. Divna država, divni ljudi. Ministar zdravstva tako odlučuje. Mi, roditelji, bespogovorno bismo trebali prihvatiti odluku ministra zdravlja, jer je on odgovoran za našu djecu, jer ih on rađa, odgaja, brine o njima svake sekunde njihovog daha. Ili možda nije tako? Možda je i država u rasulu. Možda su političari vođeni svojim interesima i inim lobijima. Ko će znati? Možda već sutra osvane novi zakon o još većoj represiji pod svesrdnom pomoći medija. Možda. Ali mi smo i dalje tu. Još uvijek. I odlučili smo i mi vikati. Sami, ali složni. Mi želimo zdravstveni i pravni sustav izoliran od političkih moćnika. Želimo da se poštuju prava djece i prava roditelja kao jedini sigurno odgovorni. Jedinki društva cijelog svijeta. Danas otvaramo ovaj skup kao oni koji biraju zakonodavnu vlast. Kao oni koje čine najmoćniju političku stranku. Savez koji je jači od svih, a najjači kad se dirne u najvišu svetost tog saveza. U našu djecu. Ali uvijek i jedino samo preporuku, nikad uz obavezu. I molimo vas, nemojte nam prodavati floskulu informiranosti navedenih osoba, jer gospodo, mi smo praksa. Mi smo ti ljudi koji su se usudili propitati, pa i odbiti medicinski postupak o kojem ovdje govorimo, preventivni medicinski postupak zvan cijepljenje. Sa samim propitivanjem smo samo zagrebali površinu. Tu smo još uvijek samo neuki neinformirani. Ali odbijani, e tu dolazimo do bolesti tog netransparentnog sustava. Iako potpuno zdravorazumski, a za dokaz nam je 18 zapadnoevropskih zemalja s kojima se volimo uspoređivati, naglašavajući pritom svoje galopirajuće približavanje njihovom životnom stilu, a samim tim i zdravstvenim standardima. I potpuno legitimno odbijamo jedan ne kurativni nego preventivni zahvat na našoj djeci. Vi nas, poštovani ministre, poštovana gospođo predsjednice Odbora za zdravstvo i socijalnu politiku i ostali, mislite zastrašivanjem, represijom i ucjenama zaustaviti i natjerati da dozvolimo da na našoj djeci vršite preventivne medicinske postupke bez privole i bez pomogućnosti ikakvih pitanja? Gospodo,
na upisivanje naše necijepljene djece u vrtić, slanjem nas roditelja prekršajnim sucima, našim odlascima u centre za socijalni rad, kaznama od 2000 kuna za svako odbijeno cjepivo, niste učinili ama baš ništa. Apsolutno ništa što bi se od jedne suverene demokratske države, članica i potpisnica konvencija i zakona Europske unije očekivalo. A za dokaz evo i popis. Austrija, Belgija, Cipar, Danska, Estonija, Finska, Irska, Island, Litva, Luksemburg, Njemačka, Nizozemska, Norveška, Portugal, Španjolska, Švedska, Švicarska, Velika Britanija. Koji vam je sljedeći argument? Nismo na intelektualnom nivou stanovnika navedenih zemalja. Recite to glasni. Budite glasni, budite ozbiljni. Ali imajte na umu, mi ćemo se i dalje boriti protiv nezakonitog unošenja potencijalno opasnih supstanci u tijela naše djece. Tu smo još uvijek i tu ćemo ostati. Možda želite da jedan od razloga eksodusa mladih Hrvata i Hrvatica mladosti ove države bude i obavezno prisilno cijepljenje? Jeste li sigurni? Razmislite još jednom. Zar nekome u 21. stoljeću doista prihvatljiva teza kako društvo ili politika ima pravo oduzeti, prekršiti ili ograničiti roditeljska prava? Roditelja pod parolom neslaganja s našim stavom, mišljenjem, običajem, vjerskim, pa i prehrambenim navikama i opredjeljenjima. Na temelju čega? Na temelju jednog dijela medicinske struke, kojeg baš oni podupiru i beskrajno im vjeruju. Ili na temelju vjerovanja baš oni vrijedni odlupiti. Ide kraju memorije. Možda na temelju mišljenja o uskraćivanju prava na zdrav život. Ja sam gospodo, zar neko doista misli da roditelji koji ne žele prihvatiti ponuđenu preventivnu medicinsku metodu u obliku cijepljenja, doista to čini da naštedi vlastitom djetetu ili društvu općenito?